To je dobra žaba. Je li ovo original? Kako to mislite, je li original? Dobro očuvano. Super. Ideš ti u kockarnicu. Možda si tamo Bajram slavi. Ruletska sofra. Eto ti mi reci gdje se čovjek na ovoj zimi može besplatno grijati. Osim u biblioteci jebote, i tamo mora članarnu platiti. Imaš kuću čovječ, imaš ženu, imaš dijete. Pa ne misliš li da je vrijeme da im kažeš šta se desilo? Nisam spreman, jebiga. Vidi, brate, nije sramota dobiti otkaz. Sramota je biti kukavica. Ja sam potpuno običan čovjek. I gore od običnog. Prošli mjesec napunio sam 40 godina. Ima 3 mjeseca ili više od kako sam posljednji put spavao sa ženom, a i tad sam zato morao platiti. Ne postoji ni jedna jedina osoba kojoj sam drag, bilo na poslu, bilo u privatnom životu. Ne ide mi razgovor s ljudima. Još sam slabiji u kontaktu s nepoznatima, tako da ne mogu steći prijatelje. Živim užasnim životom. Ja samo žderem, spavam i serem i ne pokušavam ništa promijeniti. Ja govorim da je Bajram praznik. Dobar dan da se krene iz početka, da svako zavjeri u svoju dušu. Da vidimo gdje griješimo. Buraz, onaj, bojim se da te teško pratim stvarno. Ti si tempirana bomba. A izađi na... Kurban te ne može oprati. Možda si danas izgubio, brate. Možda, možda sam ga dobio.